Evo ga, krenula je ta najbrža, najjača nominalna skupina, još jednom znači tamo za proglašenje kada nam bude spremna da dobijemo neki znak, pozvat ćemo još jedan, znači Pačarić, Ludek, Bartaković, a tamo su dečki krenuli jako silovito, evo, tamo je stvarno žestoka borba, ko će se ovdje izboriti za prvu stazu, djeluje tamo Bludek u narančastom dresu. Mjesto je negdje bio prolaz 25-26, to je brz prolaz, to ćemo vidjeti sada mogu li pretočiti u ostatak utrke. Tamo nam Lara Juriša priprema treći pokušaj i Jan Ferina ide u drugu seriju. Neke discipline ćemo danas slabije ispratiti, uvijek je naravno fokus na trkačkima, možemo pljeskom pozdraviti ovdje trkača, evo svi se drže zajedno skupa, bit će ovo zaista zanimljiv kraj. Blogek je preuzeo čelo, Blogek negdje na 53-54-17 je prolaz za vodećeg Blogeka, iza njega je tu Videka, vidjet ćemo ko će se poredak mijenjati. Ferina, tamo novi hitac baca negdje na sredini, između 40 i 50. A tamo sada evo napeta završnica. I možemo jednim pljeskom pozdraviti, ovdje nas čeka zanimljiva završnica. Ovdje će sada biti super brzo zbudljivo i tamo Blogek čini se drži prvu poziciju koju ne planira ispustiti i Blogek ovdje prolazi sa vremenom sa 1.50, 1.50.22, možda je htio ispod 1.50, ali evo utješa nagrada, bit će mu rekord mitinga, možemo jednim pljeskom pozdraviti.